Dobar dan svima i dobrodošli u današnji video. U današnjem videu ću pred vama rekreirati. U današnjem videu ću pred vama i pred mojim ogledalom da kreiram ovaj look. U današnjem videu ćete vidjeti kako. Ako imate neke prijedloge za nove videe današnje, uživajte u gledanju, uživajte u make-up tutorialu. I uživajte u make-up tutorialu. U današnjem videu ćemo pričati. Dobar dan svima i dobro.